rezervoar Inkačaka, iz kojeg se La Paz, glavni grad Bolivije, snabdija vodom, sveden je na 10% kapaciteta. Planine koje ga okružuju ovo doba obično su pokrivene snijegom. Kiša nije dovoljna da ublaži najstrašniju sušu koju ovaj region pamti. Marta je morala da zatvori restoran. Nema vode, čekamo da nas opskrbe. Molimo vlasti da nam pomognu, jer ne možemo bez vode. Vodom su hitno snabdjevena područja u kojima je bila najpotrebnija. No to ponekad jednostavno nije dovoljno. Mnogi su prinuđeni da se sami snalaze. Vlada haos, bez vode ne možemo ništa. Došli smo na izvor da operemo odjeću. Štednja znači da domaćinstva imaju vodu svega nekoliko sati dnevno, ili ni toliko. Vodu često uzimamo zdravo za gotovo, dok ne nestane. Mnogi stanovnici Bolivije sada razumiju kako je svaka kapljica važna za pranje i čišćenje, kuvanje i piće, industriju i sport. Za tako banalne stvari kao što je odlazak u toalet. Vlada tvrdi za ovakvu situaciju kriv je cijeli niz faktora. Klimatske promjene, upravljanje otpadom, male investicije u infrastrukturu i neznatne padavine. Izdvojena su sredstva da se spriječe buduće krize. Ovo se nije predvidjelo. Oni koji su odgovorni za situaciju otpušteni su zbog nemara. Susjedne zemlje obećale su pomoć. Škole ne rade, a bolnice rade smanjenim kapacitetom. Mnogi kažu, život ovdje više nikada neće biti isti. Izuzetno je teško. Naučili smo vrijednost vode. Bez nje nema života, ne smijemo je uludo trošiti. Nestašica vode pogodila i siromašne i bogate četvrti. Poljoprivrednici su ostali bez usjeva i stoke. Stanovništvo sve češće se na ulicama buni. Traži vodu, bez koje je svakodnevni život nemoguće.